Pozdrav ekipa, evo ovdje imamo jedan Webasto vodeni Webasto, znači koji se spaja na postojeće vodene instalacije od automobila, znači one sve postojeće grijanje kad imate u automobilima, znači dizelski i benzinski. Ovaj Webasto se direktno spaja putem ovog crijeva na sve postojeće instalacije, tako da vam sve kontrole koje ste imali prije u automobilu ostaju normalno za raditi. Samo zamijenite, znači ovo mijenja benzinski ili dizelski motor i on zagrijava umjesto motora, znači te Webasto. Snaga ovog Webasta je 5 kW, inače potrošnja električne energije je oko 40 W, 12 voltnije, znači spaja se normalno na 12 voltni akumulator postojeći u automobilu. Ono što je dobro je ima programator, tako da možete i programirati kako želite. Znači tipa idete u pola 8 na posao, možete staviti u 7:15 da vam se upali Webasto i da vam zagrije auto, normalno, kad je jako hladno. Ima i antenu, znači da možete daljinski kontrolirati sa veće udaljenosti. Tu je i pumpa, dozator i naravno tu su sve ove spojnice potrebne, auspuh, nosači, da bi to se mogli povezati na vašu postojeću instalaciju. Još možda što je bitno za spomenuti je naravno da je ovo jako mala potrošnja, znači od 0,1 do 0,25, 0,3 litre na sat, što je usporedbi se sa običnim automobilom koji je oko 1 litre po satu, velika razlika. Jedina stvar što je uz ovaj Webasto kit je ne dolazi rezervoar, što znači da bi trebali posebni rezervoar uzeti, a to je najbolje ovisno o mjestu, koliko imate mjesta u otvoru motora, di bi mogli, spojiti taj Webasto i rezervoar da vam ne zauzima baš puno mjesta. Znači možete birati oblik rezervoara kako želite, i preporučena veličina je recimo od 3 pa do 10 litara. Više od toga vam sigurno ne treba i to će vam dosta dugo trajati. Znači rekli smo da se koristi za grijanje automobila po zimi. Postoje još naravno i električni grijači, koji inače preporučamo, ali Webasto je za područja gdje je dosta hladnije i može se programirati, štedi bateriju, znači produžuje vam domet, pogotovo ako vam cijelo vrijeme treba grijanje raditi u automobilu, onda vam je to spas, kako bi se reklo. Naravno, sve se spaja, znači koristeći postojeća crijeva i ono što je bitno isto napomenuti da ne trebate ništa bušiti unutar kabine. Znači sve ovo se montira u otvor motora, znači tamo gdje je motor bio, znači negdje ćete nosač namjestiti i postaviti Webasto, rezervoar, auspuh dolje isto i sve ova crijeva pospati. Spajanje je vrlo jednostavno, kao što vidite, to je sve spojeno, ne možete fulati. Znači imate svaki je utikač različit, tako da se ne može jednostavno ništa krivo uključiti. Ovdje je spojeno trenutno na 12 voltni, kao što vidite. Tako da vam to je vrlo jednostavno za spojiti. Naravno imate puno šelnica tu, nastavaka i upute. To je to. Kako smo rekli, preporučujemo električne grijače, ali za sve one koji trebaju dizelski, onda je ovo super opcija, zato što će vam produžiti domet i ako vam je ekstremna zima, naravno ovo je vrlo jak grijač, tako da će vam auto biti vrlo toplo. Ništa, uživajte u vašem električnom automobilu. Pozdrav!